Pozdrav, ja sam novi inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti Toyota CHR iz 2019. godine sa samo 69.000 km pređenih, vozilo u odličnom stanju i dolazi u lijepom paketu opreme. Također od oštećenja ima nekakvih sitnih točkica što sam i označio na hotspotovima, a od opreme bi vam izdvojio prednje LED svjetlora, također svjetlora za maglu, te senzore za parking, aluminijske naplatke, naravno kočnice su isto stvarno odlične, diskovi su kao novi, te pločice i gume su praktički nove. 5.1. 2024. godine, tonirana statva, krovni nosači, te stražni senzori za parking. Vozilo smo ispitali uređajem za mjerenje vlaka, te nam ne pokazuje nikakva odstupanja, sve je uredno kako i je bilo za očekivat, stvarno sve kako spada i naravno evo kamera za parkiranje. Prtljažnik je stvarno dosta prostran, te se također i sjedala mogu preklopiti. Nije, trebate nešto utovariti, bez problema možete, naravno ova polica se može isto maknuti. Također iza je i Isofix za djecu, crni prelivan krov i također ovdje imate lijepi uzorak, stvarno jako lijepo su to odradili u Toyoti, jako malo potrošač, stvarno odličan. Vozilo je također ispitano dijagnostičkim uređajem, te nam ne pokazuje nikakve greške, sve je lijepo uredno. Zapravo što je bilo i za očekivati za ovako uredno vozilo, stvarno sve tip top kako treba. Evo vozilo ću vam i upaliti pa da i to vidite. Naravno automatski mijenjač. Ključ odložite gdje vama paše i vozilo je upaljeno. Trenutno je, ja se ispričavam, samo da glazbu malo stišam, trenutno je uključen elektromotor, ali se naravno i benzinski motor pali. Ovdje imate tempomat, kožom presvučen upravljač, te multifunkcijski. Također ovdje vam je na dodir sve, znači što vama treba, evo jako malo potrošač, naravno dvozonska automatska klima. Ovdje imate modove vožnje, znači sve lijepo uredno, također sva četiri električna podizača sa električnim namještanjem retrovizora, automatska svjetla, također sve lijepo, stvarno za preporuku samo vozilo, gospodin se lijepo brine u vozilu, stvarno bez ikakvih problema je, jako lijepo se vozi, tako da nadam se da ćete to doći i vidjeti na probnoj vožnji, a vozilo će vam biti već danas objavljeno na Neostar platformi i ja se nadam da se što prije vidimo na probnoj vožnji. Pozdrav!